Oca, Sina i Duha Svetoga. Gospodin s vama. Galilejci, što stojite i gledate u nebo, ovaj Isus, kao što ste ga vidjeli da odlazi u nebo, isto će tako doći. Aleluja. Draga braće i sestre, sve vas iskreno pozdravljamo na početku ove svete mise. Ovo je molitva. Ja sam rekao da danas neću propovijedati ništa. Samo ću na početku svete mise pozvati na molitvu. Da molimo za duhovni mir dečkiju koji su u pritvoru i za duhovni mir njihovih obitelji. Molit ćemo da Bog pošalje svoga duha sutkinjama koje budu donosile sud, da dosude o istini i pravu. Pomolit ćemo se također za sve navijače i policajce koji su ozlijeđeni u ovim nemilim sukobima, da što prije ozdrave i da se vrate svojim kućama i svojim obaveza. Ovo su tri stvari za koje pozivam i za koje bih želio da se svi pomogu i da pokažemo da mi nismo nikakvi huškači, da nismo nikakvi huligani, nego da smo samo navijači koji volimo svoju. A da bi dostojni izrekli svoje molitve na svom ocu, svi se zajedno ponizimo pred njim i pokajmo se za grijehe. Ispovijedamo se. Gdje si ti? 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 G